Nove generacije majstora stjecat će i razvijati teorijske i praktične vještine zavarivanja i bravarije u novo otvorenoj školi zavarivanja tvrtke Đuro Đaković Specijalna vozila. Iznenađena sam i čast da smo danas otvorili školu zavarivanja. Škola zavarivanja je nama bila u ideji već godinu dana, ali smo je tek danas uspjeli ostvariti. Bilo je dosta izazovno s obzirom na enorman rast koji Đuro Đaković kao grupacija ima, ali uzimajući u obzir da već sada nedostaje radne snage, educirane radne snage, za naše buduće potrebe i budući rast, odlučili smo se investirati u ovu školu. Škola zavarivanja bit će mjesto gdje će učenici, studenti i ostali polaznici steći kvalifikacije koje su vrlo tražene na tržištu rada. Želimo mladim ljudima u Slavonskom Brodu i okolici pružiti mogućnost da se educiraju. Oni ne moraju nužno ostati i raditi kod nas. Mi smo voljni dati edukaciju bilo kome ko se želi baviti zavarivanjem. MIG, MAGO i TIG zavarivanjem. Kapacitet ove škole je oko 30 studenata, odnosno đaka mjesečno. Edukacije će voditi stručni i certificirani zaposlenici specijalnih vozila. Unutar samih Đure Đaković specijalnih vozila imamo 5 inženjera zavarivanja i imamo 8 praktičara, odnosno tehnologa. Znači, svi smo mi završili tu školu, znači specijalizaciju u Zagrebu. Što se tiče tog kadra, mi to moramo imati prema certifikatima koji polažemo prema stranim kupcima. Također, ove godine je izobrazba novih članova, znači toga tima, znači poslali smo četvoricu dečkih, znači većinom zavarivača koji su vrhunski zavarivači, potom su ih poslali u Zagreb na tu dodatnu edukaciju. Polaznici će na raspolaganju imati najsuvremeniju opremu iz područja zavarivanja i bravarije u praktikumima i laboratorijima škole zavarivanja. Škola je opremljena recimo u dva segmenta. Prvi segment je praktikum gdje imamo znači MAG zavarivanje, TIG zavarivanje, REL zavarivanje, presmu za savijanje, dok u drugom dijelu znači imamo laboratorij gdje imamo polirku, odnosno uređaj za poliranje, makroizvrsaka, imamo stroj za rezanje, imamo mikroskop i imamo vrhunski tvrdomjer. Također imamo učionicu za polaznike sa visokom opremom, tako da mislim da je ovo jedna vrhunska škola, laboratorij i da će svi moći iz nje nešto izvući. Partnera u projektu škole zavarivanja u Đuro Đaković grupi vide u obrazovnom sektoru, koji već obrazuje mlade za ova zanimanja. Svake godine upisujemo jedan razni odjel zavarivača, znači 20 do 24 učenika, ovisno o generaciji. Tako da onaj temelj koji kod nas dobiju će ovdje nadograđivati. Da kako ove godine smo upisali program, takozvani eksperimentalni program zavarivača, 3 godine. I to će ići sad, znači perspektiva je tu gdje će učenici puno više praktične nastave imati, dakle kroz tu 3. godinu bit će u realnom sektoru znatno više vremena će provesti nego kod nas. Uvjeti upisa bit će objavljeni na stranicama Đuro Đaković grupe, pa škola zavarivanja spremno očekuje svoje prve polaznike.